Dragi učenici, pozdrav! Na ovom satu matematike kratko ćemo samo se podsjetiti na jednom primjeru metode substitucije, stoga možete ponovno staviti naslov metoda substitucije. Naglasak na ovom satu biti će da vam zapravo ostavim nekoliko zadataka koje ćete mi predati za zadaću. Pa pogledajmo primjer kojeg zapišite svakako u bilježnicu. Dakle, hoćemo li u sljedećem sustavu x izraziti iz prve ili iz druge jednadžbe? Pa naravno, sve jedno je. Ono što je bitno jest sljedeće. Primijetimo da je posve sve jedno hoćemo li izraziti iz prve, pošto je koeficijent uz nepoznanicu x1, kao što je u drugoj jednadžbi koeficijent uz nepoznanicu x1. No, ukoliko ga izrazimo iz prve jednadžbe, tada ćemo ga uvrstiti u drugu. A ako ga izrazimo iz druge jednadžbe, onda ćemo ga uvrstiti u prvu. Prema tome, koji god postupak odaberete, rješenje mora biti isto. Možete provjeriti ovaj zadatak tako da ga riješite na oba načina. Ja ću vam ostaviti ovdje jedino rješenje. Znači, rješenje mora biti minus 8 minus 1. Napraviti provjeru možete također da se malo podsjetite kako provjeravamo da li je neki uređen par rješenje sustava. I sada za kraj, evo, trebate zapravo izabrati od ovih pet zadataka, gdje ujedno već imate i rješenja, trebate izabrati od ovih pet zadataka tri zadatka, s tim da, evo, staviti ću napomenu, da svakako jedan od ta tri zadatka treba biti zadatak pod D. Dakle, zadatak pod D neka bude jedan zadatak kojeg svakako morate riješiti i još izaberite, dakle, dva. Iako imate rješenja ovdje ponuđena, to jest gotova, kada riješite sustav i vidite da ste zaista dobro riješili, svakako napravite i provjeru. Evo, toliko. Nadam se da je vrlo jasno što trebate napraviti. Neću vam postavljati nikakav rok, ali evo nekako mislim da bi bilo u redu da do kraja tjedna, dakle, ta tri zadatka predate meni privatno, dakle, u chat na Teamsu. Evo, sretno i svima lijep pozdrav!